Radno-gostinske sobe čest su zahtjev naših klijenata. U tom prostoru moramo zadovoljiti radni dio, prostor za povremeno spavanje i dio za spremanje ili po mogućnosti manju biblioteku. Ovo je prostor buduće radno-gostinske sobe. S obzirom da nemamo previše slobodnih zidova, na ovaj dio ćemo isprojektirati ormar po mjeri zajedno sa stolom. Klijenti već imaju postojeći kavučna razvlačenja, tako da ćemo ga smjestiti na ovaj dio, a ostalo ćemo sve vidjeti kad isprojektiramo. Veći dio jednog zida prekrivaju staklene stijene, a drugi pak veliki prozori. Iako nam to jamči pregršt svjetlosti i divan pogled, zahtjeva i da sve pažljivo organiziramo. Želja klijenta je da osiguramo prostor za odlaganje stvari. Sobu ćemo organizirati tako da se skladišni prostor nalazi s obje strane ulaznih vrata. S jedne strane će biti polica za knjige i ukrase, a s druge strane ormar zatvorenih fronti. Uvijek je poželjno koristiti otporne materijale koji se lako održavaju za namještaj po mjeri, osobito u radnim sobama ili uredima. Ovdje ćemo zato koristiti Feniks. On je mat, ne ostavlja tragove i nema ogrebotina. Feniks je materijal koji je izuzetno otporan na sva mehanička oštećenja, ali unatoč tome, tijekom dugog niza godine primjene u našem namještaju, doći će do malih, sitnih mikrooštećenja. Međutim, Feniks ima i tu jedno izuzetno svojstvo, takozvani termohealing ili popravak toplinom, gdje pod utjecajem topline, na primjer glačalom ili nečim drugim, možemo sitne mikrogrebotine popraviti i da nam Feniks i naš namještaj bude opet kao nov. Nakon 3D vizualizacije neke smo stvari izmijenili. Budući da je sve definirano, naši su majstori krenuli s radovima. Zid oblažemo u jednostavniju tapetu od one koju smo predložili. Ostali zidovi bit će bijeli. Zatim krećemo s montažom namještaja prema iscrtanoj shemi. Montiramo po mjeri osmišljen namještaj s obje strane vrata. Ovom tapetom postigli smo mladenački izgled prostorije. Vlasnici su poželjeli da im isprojektiramo prostor za odlaganje stvari. To smo učinili s ove strane sa ovom interesantnom bibliotekom, dok smo na suprotnu stranu stavili ormar sa stolom u nastavku. Sofa na razvlačenje ujedno je i ležaj za goste. Polica s otvorenim i zatvorenim elementima omogućuje skladištenje stvari potrebnih za rad, dok otvoreni dio može poslužiti za knjige i detalje. Garderobni ormar pak nikad neće biti viška, dok nema gostiju, idealan je za skladištenje sezonske robe. Ova soba je pravi primjer višenamjenske prostorije. Iako prvenstveno služi kao radna soba, može jednako tako poslužiti za goste, druženje, kada poželite malo mira i tišine i slično. Imate li mogućnosti dovoljno kvadrature, u domu je uvijek poželjno imati jednu ovakvu prostoriju, a po potrebi uvijek možete prenamijeniti. Sivi tonovi najčešći su odabir kod većine klijenata, pa je tako bio slučaj i s ovom prostorijom. Skladan razmještaj, kvalitetni materijali i smireni tonovi garancija su dugovječnosti.